čast zaista ugostiti ljude koji znaju o tome kakva je situacija u gradovima. S moje desne strane Marko Filipović, gradonačelnik grada Rijeke. Dalje na desno je Robert Keleman iz Varaždinske županije, pomoćnik pročelnika za razvojne programe, upravni odjel za prosvjetu, kulturu i sport. I lijevo od mene je Branimir Šutalo u ime grada Zagreba. On je savjetnik gradonačelnika za osobe s invaliditetom. Evo, u ovih sljedećih nekih 45 minuta nadam se da ćemo uspjeti odgovoriti na neka od pitanja vezano zapravo za lokalnu i regionalnu samoupravu. Čuli smo iz primjera Estonije zapravo da je taj proces digitalizacije zapravo počeo od gradova, onda je to kasnije preuzela država. Pa evo, da vidimo kako je to sa našom lokalnom i regionalnom razinom. Ja bih počela s onom činjenicom koju smo već jutros čuli, a to je da je komisija prije godinu dana predstavila viziju i putove za uspješnu digitalizaciju, odnosno digitalnu transformaciju Europe do 2030. Ima nekoliko glavnih točaka. Jedna od njih je digitalizacija javnih usluga i ideja je da sve ključne javne usluge budu potpuno dostupne na internetu, da e-zdravstvo također može koristiti 100% građana, a da 80% građana koristi digitalna i identifikacijska sredstva. Čuli smo i od kolegice iz zajedničkog istraživačkog centra da je to zaista onako jedan visoki cilj. Od gospodina Balkovića smo čuli da zapravo Hrvatska ne stoji tako loše, zapravo loši smo u e-uslugama i zapravo 48% ispitanika, što smo čuli iz istraživanja FOI-a, ne koristi e-usluge. Tako da, evo, zapravo bi postavila ovo prvo pitanje svima isto, kako komentirate ove ciljeve i kako zapravo mi tu stojimo, koliko je to nama dosegljivo, pogotovo računajući usluge koje se pružaju na lokalnoj razini. Postoje li u vašim mjestima neki digitalni planovi i slično? Pa evo da idemo, kao što sam predstavila, gospodine Filipoviću, izvolite. Prije svega srdačan pozdrav svima i drago mi da sam se mogao odazvati na ovu... Aha. Evo samo malo mikrofon, da. Evo, srdačan pozdrav svima. Drago mi je da sam se mogao odazvati na ovu konferenciju koja progovara o jednoj od najbitnijih tema koju je Europska komisija naravno stavila u fokus za naredno programsko razdoblje. I nedavno je i objavljeno istraživanje Apsolona koje je upravo propitivalo digitalnu spremnost gradova na digitalnu tranziciju i u tom kontekstu Rijeka je proglašena za najuspješniju jedinicu lokalne samouprave, to je da je najuspješniji grad u Hrvatskoj i CCA, njihova procjena je da mi imamo 76% digitaliziranih usluga. Iz naše perspektive gledano, cilj od 100% do 2030. možemo i trebamo ranije ostvariti. Mislim da je to ono što nam je potrebno. Naravno, naš hrvatski nacionalni strateški cilj, mjeren tim DESI indeksom, je da do 2030. dosegnemo europski prosjek, što mislim da nije dovoljno ambiciozno i u tom kontekstu to je odgovor na ovo vaše pitanje, da li smo te ciljeve zacrtali kao društvo dovoljno ambiciozno. Ne? Manjina članica EU upravo digitalna izvrsnost može biti važan pokretač toga društvenog razvoja. To se definitivno vidi najbolje na lokalnoj razini, jer problemi građana su uglavnom lokalni. Vaše probleme, kao i naše u Rijeci,
rješavamo na razini ili gradskih četvrti, mjesnih odbora ili grada, općine, županije i tako dalje. Tako da vrlo je bitno da su te usluge digitalizirane, da su one pristupačne, kao što je gradonačelnik Tomašević i naglasio, svima pod jednakim uvjetima, ali za sve društvene skupine jednako. I tu moram naglasiti da smo u Rijeci napravili iskorake u tom smjeru i ne bi u tom istraživanju niti bili prvi u Hrvatskoj da to nije tako. No ono što je izazov za neko daljnje razdoblje, mislim da to više ne može biti samo ta user friendly i aplikacije ili rješenja koja zahtijevaju od korisnika da podnosi nekakve zahtjeve, nego da na temelju i umjetne inteligencije i nekih drugih alata koji nam stoje danas na raspolaganju, to učinimo još interaktivnim. Mi smo donijeli naš digitalni plan Rijeke, njezinu razvojnu strategiju praktički, ili plan razvoja, kako to sad strateški dokumenti predviđaju, od 2021. do 2027. koja je usklađena naravno s Europskom strategijom i apostrofira te ciljeve koji su i u Europskoj strategiji istaknuti, i definitivno digitalizacija je jedan od ključnih aspekata u toj strategiji, a naša vizija je naravno da Rijeka postane hub, barem što se tiče ovoga dijela Hrvatske, ali i šire, jer od nas 500 kilometara su i Milano i Minhen i Ljubljana i Budimpešta, Zagreb na kraju krajeva, i gravitira jako puno ljudi, i mislim da smo u tome djelomično uspjeli, barem što se tiče projektiranja u brodogradnji. Tu smo praktički hub na razini Europe. Preko 2000 inženjera danas radi u Rijeci i projektira brodove koji plove svim svjetskim morima i rade za plaće koje su puno veće od hrvatskoga prosjeka, i svakodnevno praktički investitori ili tvrtke iz cijeloga svijeta tu nalaze upravo radnu snagu koja je visoko kvalificirana, i što je najbitnije, ljudi ostaju, žive i rade u Rijeci. Neću sad ići u detalje programa koje smo provodili kao grad, možda će biti vremena u kasnijoj diskusiji da se na neki od njih konkretnije osvrnem. Hvala. Gospodine Kelemen, kakva je situacija u Varaždinskoj županiji? Dakle, idemo na tu regionalnu razinu. Dobar dan svima. Evo, ja se bavim informatikom inače 20 godina. Prije 2 godine sam krenuo u prosvjetu, tako da imam iskustvo s oba dvije strane. Znači, Varaždinska županija je trenutno u izradi digitalnog plana, ali to nikako ne znači da mi nismo nešto radili u zadnje vrijeme. Znači, mi od 2004. godine imamo uveden sustav za elektroničko uredsko poslovanje koji je obaveza od sljedeće godine, znači od 2023. 2009. godine smo preuzeli ured kao što je zakonske promjene su zahtijevali za graditeljstvo. Znači, mi smo te godine uveli mogućnost online predaje zahtjeva za gradnju. To je znači sustav iz kojeg je u stvari nastala e-dozvola. Znači, ono što je poznato pod e-dozvola ima korijene u našem sustavu za upravljanje dokumentima. Mi u Varaždinskoj županiji volimo neke stvari koje su izazovi, reći da su nam to prilike. Pa tako, znači, smo iskoristili priliku uvođenja e-računa da potpuno izbacimo van, znači, iz poslovnih procesa bilo kakvu papirnu verziju toga. Znači, sve ovjere i svi mogući statusi e-računa digitalno se preuzimaju i digitalno ovjeravaju, završavaju u ERP-u i uspjeli smo, znači, uvesti neku vrstu interoperabilnosti između različitih sustava. To nam je bio cilj. I naravno povlači se status da li plaćeno nije. Od 2019. godine možemo nacrtati doslovno poslovni proces sa svim mogućim uvjetima. Znači, rekao bih da smo mi spremni za digitalno poslovanje. Mi smo spremni za digitalno poslovanje praktično već 10 godina. Pitanje je bilo, znači, da li prije 10 godina svijet bio spreman za nas. Vjerojatno su se tek sad stekli uvjeti da većina ljudi se navikla na takav način i da je to sad moguće. Ono što je važno, znači, za nekakvu regionalnu samoupravu, da se digitalizacija poslovnih procesa radi nakon reinženjeringa poslovnih procesa, da se izbjegnu sve redundantnosti i da se izbace nepotrebne aktivnosti. Isto tako, 2015. smo krenuli u virtualizaciju
i mi smo napravili sustav urudžbenih zapisnika za sve škole. Znači, Varaždinska županija je osnivač 33 osnovne i 13 srednjih škola, znači 46 škola. Svi oni koriste urudžbeni zapisnik software as a service. Znači, one sekunde kad smo mi taj sustav uveli, uštedjeli smo 300.000 kuna godišnje. Isto smo napravili sa e-riznicom, znači već 6 godina su naše škole na e-riznici. Mi smo, što se tiče gradova i općina, Varaždinska županija nemaju nadležnost teritorijalnim gradovima i općinama, ali znam iz iskustva i kontakata da su oni svjesni potrebe za digitalizaciju, ali oni nemaju resurse, niti ljudske, niti materijalne, niti vremenske. Zato se oni bave direktno, kao što je gradonačelnik rekao, direktno sa problemima ljudi i to oni moraju, to im je svrha. Znači, i isto tako su vrlo zainteresirani za rješavanje problema digitalne i društvene isključivosti u ruralnim sredinama. To im je veliki problem koji isto oni planiraju riješiti. I sad je tu opet prilika, onaj nacionalni plan oporavka, koji bi mogao pomoći da se napravi dokumentacija u tom smislu. I još samo da kažem što radimo trenutno. Znači, radimo na uvođenju e-usluga, radimo na sustavu poslovne inteligencije i normalno sa integracijom u sustavu e-građana. Evo, hvala. Hvala vam lijepo. Evo i mikrofon samo pritržite. Evo, hvala. I sad idemo zapravo da vidimo situaciju u gradu u Zagrebu koji je i suorganizator ove konferencije. Pa gospodine Šutalo, evo nekoliko riječi gdje smo, rekao je gradonačelnik da možda se zaostaje za Rijekom, ali evo da znamo gdje smo. Izvolite. Hvala lijepa. Lijep pozdrav svima. Meni je drago da sam ja u društvu predstavnika Varaždinske županije i grada Rijeke koji nije uopće sramota reći da na području digitalizacije nešto bolje stoje od grada Zagreba. To ipak smo mi svi dio jedne male Hrvatske i uspjeh svake regije i svakog grada ne bi trebao remetiti. Nema tu nekakve kompeticije. Kao što je gradonačelnik rekao, grad ima ozbiljne ambicije da sustigne i prestigne kako Rijeku, tako i Varaždinsku županiju. Možda je i problem grada Zagreba i njegova veličina i u nekim aspektima je lakše manjim sredinama uspostaviti potpunu digitalizaciju. Grad Zagreb je evo taman negdje u 9. mjesecu uspostavio radnu skupinu za digitalizaciju koja je, kako sam ja informiran, u pravom smislu riječi naglasak je na ovom radna. U njoj su i ljudi iz grada koji su do sad radili na tom polju, ali su i vanjski suradnici iz IT sektora koji imaju jako veliko iskustvo na tom području. Imamo priliku već za tjedan dana prisustvovati u ovom istom prostoru hackathonu kojemu je cilj da se start-upovi udruže u tom jednom pozitivnom, kompetitivnom smislu i da završimo sa prijedlozima i dizajnima za transparentni i pristupačni zagrebački proračun. Također je i, kao što je gradonačelnik spomenuo, platforma uspostavljena Zagreb Smart City Hub u kojem je vidljivo jasno od sve odluke, sve aktivnosti od gradonačelnika pa do mjesnih odbora na jednom mjestu. Cilj je da to bude pregledno, cilj je to da bude transparentno, ali ono što je tema zapravo ove konferencije, cilj je da to bude pristupačno svima. Ja bih volio naglasak staviti, mislim digitalizacija je nešto što je zapravo jedan proces koji je nezaustavljiv. Tu može lokalna samouprava u nekim, zapravo može se reći lokalna samouprava tu može samo smetati. Ona treba samo dati prostor da se razvija i da se prati suvremeni svijet i da se udružimo sa i privatnim inicijativama i sa mladim start-upovima i jednostavno da baš u ovom slučaju da stari uče od mladih. Jer ovo je baš primjer gdje je to nedvosmisleno. Tako da ja vjerujem da će se ovi ciljevi koje je Europska komisija uspostavljena biti dostignuti kako u gradovima i županijama koji su tu s nama, tako i u gradu Zagrebu, tako mislim u cijeloj Hrvatskoj.
To je stvar i jednostavno da se osiguraju nekakve financijski okviri, da se skupe pravi ljudi i mislim da će tu Hrvatska i grad Zagreb i svi ostali dosegnuti te standarde. Ono što je tema ove konferencije je da pri tome gledamo da nemamo, mislim uvijek će biti nažalost ono kako se kaže gubitnika digitalne transformacije, ali mi moramo adresirati tu problematiku, ukazati na njih i raditi sve da njihov broj bude što manji. Jer taj jaz koji se stvara pri zaostajanju u tom procesu je ogroman i on se sam po sebi širi iz generacije u generaciju. I pitanje je da li će ti ljudi koji nisu kako se kaže, na tom brodu, da li će se ikad moći ukrcati, a onda će se kasnije to perpetuirati na nove generacije i jednako kao što se stvar događala i u prethodnim, ne znam, od industrijske revolucije pa nadalje, uvijek smo imali velik broj ljudi koji su bili na neki način gubitnici, a ta problematika se prekasno adresirala. Ja se nadam da ćemo u razgovoru daljem na ovom panelu fokus staviti na to, vidjeti jasno da je jako važno i što ova konferencija potvrdila da imamo jasnu i kvalitetnu evaluaciju situacije, koje su to skupine ljudi, koji su to razlozi zbog kojih su digitalno isključeni i jasno da mi ovdje samo ne govorimo o skupinama ljudi, nego govorimo o skupinama ljudi gdje je razlog zbog njihove digitalne isključenosti često i socijalna isključenost. Tako da se nadam da ćemo u nastavku panela razgovarati o problemu odnosa socijalne isključenosti i digitalne isključenosti. Šta je prije koka ili jaje, da li socijalna isključenost uzrokuje digitalno i suprotno. Eto, hvala vam na pozornosti. Hvala, možete zadržati mikrofon. Pa evo, dali ste dobar uvod u ona pitanja koja zapravo sad slijede, a dobro ste rekli da zapravo svaka tranzicija ima i svoje gubitnike i njih ne treba zaboraviti. Govorimo i o zelenoj tranziciji, tamo se govori zapravo o nekim skupinama i građanima koji će biti gubitnici, pa tako i ovdje zapravo neki cilj je do 20, 30, 80% građana da koristi digitalna identifikacijska sredstva i iako, evo Marko za vas pitanje, iako je sve više ljudi koristi tehnologiju u svakodnevnom životu, neki podaci, evo sad na razini Europske unije kažu da čak 25% ljudi nema pristup računalu kod kuće, da trećina ljudi ne koristi internet na dnevnoj bazi, znači podaci, kao što je gospodin Šutalo rekao, pokazuju pravo stanje. Pa evo kako možda upravo na lokalnoj razini spriječiti tu društvenu isključenost koja je povezana sa digitalnom isključenošću, što gradovi mogu napraviti, odnosno što vi konkretno radite? Pa da, definitivno postoji bojazan od toga, ali to govore i podaci koje ste iznijeli, da jedan dio naših sugrađana definitivno nije uključen u digitalnu transformaciju i to je definitivno ono što je, koji su alati na raspolaganju gradovima. To su alati naravno edukacije prije svega, kako putem, rekao bih, i građanskog odgoja s jedne strane, kojeg smo implementirali u Rijeci, koji se, rekao bih, kapilarno širi Hrvatskom i nadam se da i Zagreb pred preuzimanjem riječkog modela ili barem modificiranog riječkog modela, iako to na očigled nema veze sa digitalizacijom, ali mislim da je ta građanska pismenost itekako utječe na korištenje tehnologije. Rekao bih samo nekoliko konkretnih iskoraka koje činimo već dugi niz godina, od e-upisa djece u vrtić. Nadam se da će od ove godine krenuti ovaj nacionalni dio programa. Naši vrtići se itekako pripremaju za upise na nacionalnom nivou da budu regulirani kroz jedan sustav. Zatim tu su prijave za naše stipendije, također se mogu odraditi online, cijeli je niz i drugih usluga koje
nudimo našim sugrađanima, a vezane su uglavnom uz osnovno školsko obrazovanje i djecu u vrtiće koji se mogu odraditi online. Tu je cijeli niz i ovih soft evropskih projekata koji u biti jednim dijelom, to ovdje mogu reći, koristimo ih naravno i za plaće naših djelatnika, i u tom kontekstu ti mali europski projekti na kojima smo se učili kroz ovo razdoblje koje je iza nas, stekli smo jako puno iskustva u korištenju tih fondova, nabavi opreme, zanavljanju opreme i tako dalje. Koristile su to i neke naše institucije. Prvenstveno tu mislim i na našu vrlo aktivnu udrugu umirovljenika koja je zajedno s nama u ovih proteklih 10 godina cijeli niz umirovljenika je prošao tečajeve za informatičku pismenost i uvijek tu citiram i bivšeg gradonačelnika koji je znao reći da od kad smo to uveli, broj pritužbi koje on dobiva osobno na mail ili je dobivao osobno na mail poraste i do 100-tinjak nakon tih edukacija, tako da to ima i ovu svoju drugu stranu, jer naravno što su ljudi digitalno pismeniji, to naravno ih usmjeravamo i prema gradskim službama koji su zadužene tu da rješavaju njihove probleme. Ne? Mi još praktički tamo negdje od 2000. godine smo u tim projektima, što kao dok smo još bili u pregovaračkom procesu ulaska u Uniju i kasnije kad smo ušli u Uniju, tako da mogu reći da naši građani to prihvaćaju. Sjećam se jedne dodjele diploma našim umirovljenicima gdje je najstariji polaznik imao 92 godine, ne? I čitao je našu Novi list, lokalnu našu novinu, na internetu, ukucavao šifre, otvorio mail adresu i tako dalje i bio vrlo aktivan u našem društvenom životu i to je ono što želimo u stvari postići. Ne samo kod ovih najstarijih, jer nekako ovi najmlađi su s tim rasli i generacije koje dolaze praktički, kako bi rekao, edukacija nije potrebna jer s tim su živjeli od najranijih nogu. Ne? Tako da ono što pokušavamo u Rijeci izvesti je da i putem udruga, ne samo umirovljeničkih, nego i drugih koji se bave i problemima socijalno isključenih građana i sugrađana, kroz te projekte pokušavamo implementirati i u biti njima pružiti mogućnost da se integriraju u ovo digitalno društvo. Naravno, tu dolazimo uvijek do pitanja proračunskih sredstava i osiguravanja proračunskih sredstava za takve aktivnosti. Mi smo recimo sve naše klubove umirovljenika, kojih je 16 na području grada Rijeke, opremili opremom. To je bilo prije 5-6 godina. Naravno, ta oprema vrlo brzo zastarijeva u ovom poslu i u digitalnoj tranziciji, tako da je tu uvijek potrebno nalaziti nove načine za poboljšanje te opreme, naravno i održavanje i sve ono što to naravno predstavlja, kako je kolega rekao, ne izazov nego priliku. Tako da evo i sa nekim našim IT kompanijama smo u vrlo dobrim odnosima i nastojimo da i oni budu uključeni u te naše projekte. Hvala. Evo sad bih prešli zapravo i na ruralna područja. Na početku ste, gospodine Kelemen, spomenuli problem sa ruralnim područjima. Dakle, tamo nije samo problem pismenosti s obzirom da zapravo živi veliki postotak starijeg stanovništva, nego je problem taj digitalni jaz zapravo stvara i nepostojanje pristupa internetu. Čuli smo danas od gospodina Balkovića da je po nekim istraživanjima Hrvatska zaostaje u tom pristupu, pretpostavljam ipak najviše u ruralnim područjima, pa kako vi ocjenjujete to stanje i zapravo kako doći i do planova i sredstava da se to isfinancira? Evo, čujemo iz Rijeke da je to negdje problem, ali postoje li neki izvori možda? Znači, digitalni jaz je u stvari dvostruki problem. Jedan je problem internetske usluge, a drugo je, odnosno veza pristupa, a drugo je osposobljavanje za online pismenost. Što se tiče internetskih usluga, znači mnoge općine su iskoristile projekt Wi-Fi for EU. Znači, na mnogim mjestima u gradovima i općinama
znači parkovima, trgovima, zdravstvenim ustanovama, knjižnicama postoji besplatni internet. Tako da je to dobro iskorišteno po takvim mjestima. Problem je još oni udaljeniji mjestima gdje jednostavno nema komercijalnog interesa za uvođenje brzog interneta. Tu postoji primjeri projekt razvoja širokopojasnog pristupa internetu u nekomercijalno interesantnim područjima, znači popularno nazvan PRŠI, koji se isto 3 takva projekta u Varaždinskoj županiji su odnosno pripremljena i jedan je potpisan ugovor. Tako znači postoji te neke, što se tiče infrastrukture, rješenje problema. Ono što Varaždinska županija može napraviti u tom nekakvom pismenosti, smanjivanju digitalnog jaza je znači na nekoliko smjerova. Jedan je osposobljavanje učenika, znači i to s jedne strane osposobljavanje učenika s posebnim potrebama, gdje kroz neke projekte, znači kroz naše akreditirane Erasmus škole koje su 4, provode projekte digitalne inkluzije učenika. Zatim imamo Erasmus projekte inkluzije koje će dati i rezultirati sa preporukama za novi inovativni pristup inkluzivnom učenju u školama, partnerskih regija i zemalja za rad učenicima s posebnim potrebama i ostalim učenicima u nepovoljnom položaju, te će se omogućiti dostupnost digitalnih obrazovnih materijala za učenike s teškoćama i one koji rade s njima. S druge strane, znači Gaussove krivulje, se nalaze učenici koji su daroviti. To su isto učenici s posebnim potrebama koji imaju potrebe koje treba neko reagirati. Za to smo, znači Varaždinska županija osnovala centre izvrsnosti Varaždinske županije i to je 11 centara. Ravnatelj Algebre je rekao s tim, znači da, mi smo prepoznali to, znači osim ovih klasičnih STEM područja, mi razvijamo i umjetnost, tako da i hrvatski jezik, što je, recimo, kroz taj dio imamo i multimediju, televiziju i radio. Znači, na te sve načine mi pokušavamo djelovati na drugi dio spektra i uključiti takve učenike u sustav i integrirati ih da se lakše prilagode, jer oni isto imaju neke svoje specifične stvari. Znači, u tom sustavu djeluje 846 učenika i 170 mentora. Ti mentori, u stvari, sa njihovom edukacijom imamo višestruku ulogu radimo. Znači, s jedne strane rade s darovitima, s druge strane rade u svojim školama i tako čine nekakvu jezgru koja širi znanje prema ostalim učiteljima. Sljedeće područje djelovanja je usavršavanje nastavnog i nenastavnog osoblja. Zato jer neko mora znati koristiti tu tehnologiju koja je sad dostupna u školama. Znači, ovdje imamo jedan program koji radimo sa sveučilištem Radboud iz Nizozemske, to je RITA program za rad s darovitim učenicima. To je program na engleskom jezikom, to je program specijalizacije. Isto tako, Varaždinska županija je osnovala javnu ustanovu za obrazovanje odraslih, koja se zove ETC Hrvatska, u kojoj ćemo raditi programe usavršavanja iz različitih područja koji su od interesa za županiju, ali i za širu regiju. Znači, tu se nećemo miješati sa postojećim programima. Isto tako, sve naše srednje škole imaju programe usavršavanja i stjecanja kvalifikacija za odrasle. Tako da svi ovi programi koji su ranije bili spomenuti da će u 4. mjesecu krenuti, ovdje se može, znači sve osobe se mogu nastaviti usavršavati i stjecati kvalifikacije koje nisu mogli ili žele promijeniti sada napraviti. Tako da postoje ti neki rješenja. Isto tako, u javnoj ustanovi ćemo se baviti sa digitalnim vještinama starijih osoba, jer je to prepoznato kroz našu regionalnu strategiju i razvoj da te vještine nedostaju. I to je sad prilika spustiti se dolje do općina i sa njima zajedno pronaći neki model koji se to može napraviti. Ili kroz udruge, kao što je rekao gradonačelnik. To je jako dobar put za napraviti. Mogu samo pitati vezano za zapravo formalno obrazovanje. Recimo, strukovne škole zapravo nemaju često informatiku u svom programu. Kako se s tim nositi? Ne samo, mislim, to treba riješiti sistemski, jel? Da. Znači,
problem je znači i u osnovnim školama i u srednjim školama što se tiče informatike i kako to sad županije ili nekakve osnivači mogu riješiti. Znači, tu je važno kreativno razmišljati. To je isto jedna vještina koju treba u Da školama čujemo učiti. kako kreativno Znači, razmišljate. primjer u Varaždinskoj županiji je da se recimo iz 2017. godine je županija započela projekt ranog učenja informatike, gdje smo izradili nastavne planove s naglaskom na STEM kompetencije u svim školama. To je bilo u obliku izvan nastavnih aktivnosti. Znači, osnivači mogu platiti razvoj takvih programa i nastavnike koji rade izvan nastavne aktivnosti. To je bio program od 30 sati. Bili su uključeni učenici iz svih škola, znači 33 osnovne škole i bio je znači odabir učenika, odnosno izlaznost 84%. Bilo bi sad to zanimljivo usporediti koliko je sad izborno informatici. Da li je toliko, ne? Zadnja godina koju smo mi tu provodili je bilo 2019. i 2020. i godišnje je to županija izdvajala otprilike 660.000 kuna za takav projekt. Dobro, hvala. Evo, možda kroz ove neke naše smjernice možemo i zapravo istraživanja vidjeti kako stojimo sa tim predmetima u formalnom obrazovanju i dati možda neke preporuke donositeljima odluka. Ali evo, da nastavimo, gospodine Šutalo, jedno pitanje vama. Čuli smo da postoje i u Rijeci i u Varaždinskoj županiji različiti programi gdje se uključuju i djeca i stariji. Međutim, čuli smo isto tako da zapravo puno e-usluga ljudi ne koristi jer zato što nemaju računalo, nemaju pristup, ne znaju kako koristiti, komplicirano je. Kako vidite nekakvu mogućnost da institucije u koje ljudi imaju povjerenja, evo ja ću sad spomenuti knjižnice, poslije ručka ćemo čuti što rade knjižnice u Zagrebu, ali evo samo bi spomenula na tome Žarko upozorio da u Švedskoj i Finskoj to je zapravo i zakonska obaveza da knjižnice moraju pružati digitalne usluge građanima koji to trebaju. Može li se to provesti u našim gradovima? Žao mi je što nismo prije čuli što knjižnice rade, ali ili možda neku drugu ideju imate gdje bi se to moglo popularizirati? Da, ja sam znajući da kako je bilo zamišljeno da knjižnice grada Zagreba govore prije nas, mada sam i donekle upućen u to što naše knjižnice rade i to mora biti prostor, ne samo knjižnice, nego svi ovi javni prostori koji su rasprostati po gradu, od knjižnica, svih vrsta udruga, ti prostori moraju biti prostori gdje ljudi koji nemaju mogućnost pristupa adekvatnog, da ga moraju ispuniti. Mislim da tu čak nije ni nužno da bude zakonski obavezno. Mislim da već sad postoje zakoni koji predviđaju da ti prostori to moraju osigurati našim građanima. Također ovo sve što su kolege nabrojali, grad Zagreb također financira i sve aktivnosti i za obrazovanje starijih i udruge. I nedavno je u Udruzi slijepih grada Zagreba osnovani centar za digitalnu pismenost. Tako i druge udruge kreću tim putem. Ono što bih ja htio naglasiti kao problem je što među populacijom koja je digitalno isključena, jako velik postotak ljudi je zapravo demotiviranih. I mi možemo zapravo ponuditi njima i edukacije i prostor gdje će im se to pružiti i financirati projekti koji to žele njima omogućiti, ali treba nešto napraviti o tome da ih se motivira da zapravo naprave prvi korak. Ta demotiviranost je najviše prisutna kod starijih. Vjerojatno su to i naša istraživanja pokazala, ali sam čitao razna istraživanja po drugim zemljama gdje doslovce su rezultati preslikani. Najviše je među starijima demotiviranih i kao što je ravnatelj Algebre rekao, njegovo izlaganje je zapravo bilo fokusirano na nešto što je iznimno važno, a to je da digitalna transformacija u Hrvatskoj iznjedri i potencijale naših talentiranih pojedinaca od kojih će korist imati gospodarstvo, jer u suprotnom
ove neki trendovi koji se događaju u Hrvatskoj će biti onako prilično pogubni. A ovo bi bilo naličje te priče koje također, znači imamo problem sa ovim vrhom, ali imamo problem i sa drugom pričom gdje, da se vratim ono što sam rekao, gdje ljudi su demotivirani. Razlozi koje navode su šta će meni to, onda razlozi koje navode najčešće to šta će meni to, živio sam cijeli život bez toga. Pa mogu i dalje, a druga stvar je i financijska, što je ono također važno, tako da teško je koliko god da se oni educiraju i sve, a i COVID nam je otvorio oči. Otvorio nam je oči dvostrano. S jedne strane nam je otvorio oči gdje smo jasno vidjeli kolika je važnost digitalizacije, kolika je korist digitalizacije, koliko nam mnoge aplikacije pomažu da međusobno komuniciramo, da međusobno se organiziramo i sastanke u real time-u po cijeloj Hrvatskoj i svijetu, koliko nam razne platforme omogućuju obrazovanje, ali s druge strane smo vidjeli koliki je, baš nam se onaka, možda je dobro što se to dogodilo prije nego kasnije, koliko nam je to razotkrilo taj jaz. Ja sam konkretno imao primjer svoje sestre koja je nastavnica u osnovnoj školi, tako da je ona imala online nastavu kao nastavnica, ima 3 sina osnovnoškolca i sva trojica su imali online nastavu, dakle 4 laptopa bi trebali imati, što je onako, eto, nije baš da možemo zamisliti da bi jedna prosvjetarka mogla priuštiti svojoj djeci, i s tim da bi tu trebalo onda i pošto je ta online nastava negdje kako u kojoj školi, kako s kojim nastavnikom funkcionirala više ili manje, ali tu je bila potrebna i asistencija kod učenika, naročito mlađih razreda. I zato ponavljam, možda je i pozitivna stvar što se pokazalo da je tu je toliku privilegiju su u ovom razdoblju online nastave imali već privilegirani, da je to bilo zapravo, da će zapravo ta djeca koja su imala te mogućnosti, koja su u startu privilegirana i u trenutku kad su se troškovi obrazovanja prešli sa škola na obitelji i nažalost mislim da će se te posljedice osjećati dugoročno. Na sreću nije predugo trajalo, ali osjećat će se dugoročno za ove deprivilegirane. Da se vratimo ovo vezano za motivaciju. Evo, pošto sam ja slijepa osoba, nemam izbora nego govoriti neke stvari iz te perspektive, jer sam to 24 sata svaki dan. I evo, neki dan je baš aplikacija Be My Eyes izašla je u hrvatskoj verziji. Ja bih mogao sad nabrati 10-ak aplikacija koje ja osobno koristim, koje mi nevjerojatno omogućavaju i olakšavaju život. To čak nije više ni samo user pozicija, nego je to aplikacija koja meni omogućava neke stvari koje ja nisam mogao zamisliti prije. Meni je sada pristupačan bilo koji papirnati dokument koji dođe. Ja ne moram imati, dobro mi dođe ozvučeni semafor, ali postoji aplikacija s kojom ja detektiram je li crveno ili zeleno na semaforu. Postoje aplikacije gdje ja u svakom trenutku mogu uz pomoć kamere i povežem se sa dežurnim asistentima koji su 24 sata, to je ova Be My Eyes, gdje meni taj asistent može opisati svijet oko mene, bilo kakvu asistenciju i cijeli niz raznih aplikacija za koje ja nemam pojma, jer nisam ni ja nisam ni ja da pratim to najadekvatnije, a i to se mijenja svakodnevno. A 70% članova udruge slijepih čine stariji od 60 godina, od kojih su većina samci. Znači što bi bio presjek slijepa? A ja mislim to je tako kod većine osoba s invaliditetom i kod većine općenito populacije u Hrvatskoj, jer smo stara populacija. Znači presjek je starija osoba, sama osoba, usamljena osoba, socijalno isključena, nedovoljno obrazovana, nezaposlena i sad unutar naše zajednice slijepih i slabovidnih, koliko ja privilegiju imam kao još relativno mlađa osoba koja je u toku u odnosu na iste moje
iste pripadnice te grupe, taj jaz nikad nije bio u povijesti između pripadnika iste grupe. Mi u udruzi na sve načine pokušavamo naše starije privući i sa edukacijom. Znači ima sve ovo što govorimo, treba imati, sve ima se. Ali rezultati nisu ohrabrujući. Mislim da je to više uzrokovano socijalnom isključenošću, jer ti ako imaš kroz život iza sebe trag te socijalne isključenosti, ti si zapravo na niskoj razini samopouzdanja, na niskoj razini i osjećaja da uopće na bilo koji način ti možeš imati benefita od toga da se uključiš online. S druge strane, ja se slažem sa svima koji kažu da ljudi trebaju imati pravo i na offline život, ali mislim da se to pravo tek može ostvariti ili tek se tom pravu treba težiti nakon što si imao izbor i priliku da budeš online. I dalje, ne znam kuda će nas razgovori, koliko imam vremena, ali volio bih ukazati na situaciju da nekako da slikovito prikažemo taj digitalni prostor i digitalni svijet. Također kao što osobe s invaliditetom imaju problem sa fizičkim svijetom i sa pristupačnosti tom fizičkom svijetu, gdje su mnoge stvari koje su same po sebi razumljive ostalim ljudima, kao što, ne znam, činjenica da se kuća gradi, da ima prozore, da ima dovoljno svjetla, da su vrata te širine, to je kao samo po sebi razumljivo, ali mislim to su jednostavno koncepti pristupačnosti. Da je to drukčije napravljeno, ta kuća ne bi bila pristupačna nikome. Tako isto govorimo o digitalnom svijetu. On se čini pristupačan svima, a zapravo nije pristupačan mnogima. Zakon o pristupačnosti digitalnih sadržajima koji već ima 2 godine da je snazi, to je isto jedan od onih zakona gdje se čovjek pita zašto uopće on treba postojati, zašto bi uopće neko razmišljao da treba dizajnirati svoj sadržaj na način da bude pristupačan svima. Ali eto, moraju postupati, ja vjerujem da će nakon nekog vremena taj zakon biti izlišan, gdje će se osvijestiti da, mislim, jasno je koje institucije su bez zakona učinile svoje sadržaje pristupačnim. U fizičkom smislu su najpristupačniji, kako se kaže, simboli pristupačnosti su shopping centri, a u smislu aplikacija najpristupačnije su bankovne aplikacije i tu nema problema. Tu se i slijepi i drugi vrlo lako kreću i tu su banke bile potpuno otvorene. I za kraj da se vratim na ovaj digitalni svijet. Možemo to usporediti sa urbanim prostorom. Nije dovoljno otvoriti taj digitalni svijet i ući u digitalni svijet, jer s jedne strane neko može u tom digitalnom svijetu se obrazovati, stvarati sadržaje, kao što je ravnatelj Algebre rekao, doprinositi i sebi i gospodarstvu, a s druge strane, ako nema tog kritičkog pristupa i to je normalno važno u edukaciji, kritičkog mišljenja, nažalost, mnogi će naši ljudi, kada im se otvori taj digitalni svijet, provesti svoje vrijeme, nažalost, tavoreći, ne znam, možda u ovom nekakvom svijetu komentara, ispraznog života na društvenim mrežama, nešto možda adekvatno bi bilo kao da napravili smo vam fizički pristupašan ovaj urbani prostor, ali eto, provode vrijeme u, kako bi se rekao, slavonski, u birtijama ili u kladionicama, tu ono što je cilj svega, tu se potpuno gubi. Ako će ljudi koji uđu u digitalni svijet, naročito osobe socijalnog statusa lošeg i osobe s invaliditetom, ako neće napraviti korak dalje od ovoga što sam rekao, onda bi možda bilo bolje da su i ostali offline, jer ovo je višestruko štetno, a mislim da svi svjedočimo tome da se to događa široko u populaciji i mislim da nismo svjesni posljedica, jednostavno to je jedan nuspojava tog našeg modernog doba gdje to ide nevjerojatnom brzinom i mnoge su tu koristi, a ne stigne se u stvarnom vremenu
ni razmišljati, ni evoluirati negativne posljedice svega toga. Tako da, eto, htio sam ukazati na te dio. Hvala, Branimire. Zapravo ste se dotakli ove digitalne pravednosti i zapravo potrebe da se pristupačnost pozicionira kao vitalni aspekt dizajna. I isto tako ste se dotakli ovog zapravo ne samo sposobnosti korištenja informacijsko-komunikacijskih tehnologija, nego i zapravo pitanje i vrednovanja i pronalaženja, razlikovanja dezinformacija i slično. Pa evo, Marko, jedno pitanje s kratkim odgovorom jer nam vrijeme ističe. Danas se nekoliko puta govorilo o tome da je potrebno surađivati, da različiti dionici trebaju surađivati. Pa evo, s obzirom da ja dolazim iz civilnog sektora, koliko zapravo surađujete ili kako vidite suradnju s neprofitnim organizacijama koje imaju misije usmjerene na digitalno uključivanje i mogu li one imati onda i neku ključnu ulogu u tome? Pa definitivno suradnja sa nevladinim organizacijama i s akademskim sektorom, naravno, također. I našim riječkim sveučilištem na kraju krajeva. Reću samo dva primjera. Naš centar na Drenovi, jedna vrlo aktivna mala organizacija, ali za taj dio grada vrlo bitna. Naime, u jednoj stražarnici koja je bila na granici tadašnje Italije i Jugoslavije, formirala jednu zajednicu koja je vrlo uključiva kroz mjesni odbor i praktički kreirala jednu igru, naravno IT, sa povijesnim dimenzijama toga prostora, sa uključenim stvarnim ljudima koji su tu živjeli. Ostvarili su jednu suradnju sa jednim francuskim institutom. Naravno, kroz Europsku prijestolnicu kulture se dešavao taj projekat. Druga priča pak tiče se našeg centra za tehničku kulturu, koji opet uključuje i umirovljenike i one najmlađe u proces digitalne tranzicije. Ali nadovezao bi se na ovo što je rekao kolega iz Zagreba, a tiče se u stvari uloge i tog privatnog sektora u digitalizaciji, a nadovezat ću se tu na jednu globalnu sliku. Zašto Europa upravo stavlja digitalizaciju u neki fokus budućeg razdoblja i ulaže ogromne novce u cijelu tu priču? Pa zato jer mi kao Europa debelo kasnimo za ostatkom svijeta i kad pogledate šta se dešava u Americi, nije slučajno da ovdje nema onih najbitnijih i najvećih kompanija koje u biti su prisutne globalno. One nisu u Europi, one su negdje drugdje. Bilo da li je to Amerika, bilo da li je to Daleki istok. Mi kao Rijeka imamo 3 prijateljska grada u Kini, Ningbo, Dalian i Qingdao, koji imaju svaki preko 6, 7 i 10 milijuna stanovnika i gdje je u stvari digitalizacija došla do te mjere da njihove aplikacije koje u stvari objedinjuju i naše i Facebooke i Whatsappove i Vibere i ono s čime u stvari većina nas komunicira, praktički 90% naše komunikacije se svelo na tu komunikaciju, objedinjeno u jednu jedinu aplikaciju koja se zove WeChat i praktički je to vaš digitalni identitet. Ne samo digitalni identitet u onom smislu poruka, komunikacije i tako dalje, nego polako prelaze i bankovni računi na to. Naravno, to se dešava i kod nas u nekoj manjoj mjeri. Tamo je to tih razmjera da praktički, rekao bih, 70% Kineza koristi upravo WeChat kao njihov digitalni identitet. Praktički banke postaju nepotrebne jer vam i plaća i sve ostalo sjeda na taj WeChat. Vi putem WeChata plaćate sve, plaćate piće u kafiću, plaćate na kasi u robnoj kući, plaćate u dućanu, sve je potpuno digitalizirano. Jedna anegdota, kada sam bio u posjetu, čini mi se to bilo u Dalijanu ili negdje, šef tamošnje komunističke partije ili gradonačelnik, kako god hoćete, nas je primio i pričao anegdotu sa svojim sinom koji studira ili radi u Americi, vratio se u Kinu i njegov otac, to je taj čovjek koji nas je primio, ne nosi novčanik već 4 godine.
Znači, on ne poznaje papirnatu valutu, služi se isključivo WeChatom. Čak mi je preporučio da ako želimo povećati dolazak kineskih turista u Hrvatsku, da moramo uvesti WeChat kao, neću reći obvezu, ali nešto što bi više koristili. I u tom kontekstu pitao sam ga, kao on se naravno rugao sinu jer je došao s karticama i imate mjesta u Kini gdje ne možete platiti karticama, samo WeChatom. Kaže on njemu, pitam ja njega, dobro, kako banke reagiraju na to? Kako bankarski sistem se nosi sa izazovima digitalizacije? I on je dao jedan vrlo mudar odgovor, a taj odgovor je sve ono što je dobro za kineski narod, dobro je i za banke. Tako da oni će sigurno naći svoju ulogu u društvu, no međutim i pred njih treba staviti određeno snošenje troška ove digitalizacije, a tu naravno onda kao društvo moramo reagirati, a zna se ko ima poluge upravljanja društvom u svojim rukama. Hvala Marko. Mislim da ovo može biti i zapravo dobra nekakva završna preporuka, ali evo, gospodine Kelemen, samo nismo se dotakli ove infrastrukture, pa možda jednu riječ o tome i neki završni komentar, preporuku, nažalost moramo završavati. Pa, problem je infrastruktura, posebno u ruralnim područjima koji su na granici, recimo sa Slovenijom, to je kod nas problem. Jer tamo nije nitko od operatera zainteresiran investirati. To je ono što sam spomenuo da je to rješenje možda kroz ovaj program razvoja širokopojasne infrastrukture u područjima od nekomercijalnog interesa. To znači postoje neki planovi i ponovo će biti raspisani natječaj gdje će se moći to raditi. Znači, to će biti u bliskoj budućnosti i riješeno vjerojatno, bilo sa žičanim, bilo bežičnim prenosom. Tako da taj neki dio bude. Što se tiče završne neke riječi, znači postoji jedno istraživanje IBM-a koje kaže da na $1 investiranu tehnologiju treba uložiti $7 u zaposlenike. Sad to bi trebalo možda malo šire promatrati. Ne samo zaposlenike, nego u stvari oni koji koriste tu tehnologiju. Bilo od građana, nastavnika i šire. I znači nije ideja, to u stvari su već prethodnici dobro rekli, znači nije ideja zamijeniti tehnologijom istu stvar, nego ju koristiti na inovativan, kreativan način da se postigne nešto što je do sada bilo nezamislivo. Znači, ideja tehnologije i primjene bi bila ta. Znači, napraviti nešto drugačije, novo. I to je isto jako dobro, možda ravnatelj Algebre isto rekao. Znači, u tom smjeru bi trebalo možda gledati. Hvala. I evo, Branimire, kao domaćin današnjeg skupa, neki završni komentar, poruku. Da, evo često se nadovezujemo na ravnatelja Algebre koji je stvarno imao odlično izlaganje i zapravo inspirativno. Ja mislim da bi nekakva poruka i našeg panela i ove cijele konferencije trebala biti da se udruže, to jest da ovi naši potencijalni Zuckerbergi i sve ove inicijative koje su nevjerojatno nužne da nam se razvije taj sektor i da se među svi ovi naši među djecom, ne sad ovaj primjer što je hakirao A1, ali moglo se to usmjeriti na puno kreativnije načine. Trebalo bi, to je adresa koju se treba uputiti problem digitalne isključenosti. Oni će naći rješenje. Nije to kao nekad mislim, oni su elita današnjeg društva. Ti mladi, pametni IT stručnjaci, tu se vrti najviši novac, tu se vrti najviše inovacija i oni zapravo, kao što su nekad možda naftni magnati ili neki drugi magnati određivali, kako se kaže, drmali, sada to rade mladi IT-ovci koji neke svoje vrijednosti, normalno, pošto imaju i financija, imaju utjecaja, koji svoje vrijednosti će svakako htjeti unijeti prema društvu. I zato se obraćam i njima i svima onima koji su u nekakvom tom spektru da moraju imati jasno pred sobom problem digitalne isključenosti i da trebaju komunicirati i da trebaju se približiti onima koji jer mislim, činjenica da se teško razumiju, teško se različite skupine razumiju i oni su stvarno udaljeni. Ovi su toliko duboko u ovom svijetu
digitalizacije, da su ušli već u 22. stoljeće, a ova ekipa nije zagazila ni u 20. u nekim stvarima. I mislim da ovi ljudi trebaju razumjeti a ovi inovatori, ja mislim da će oni smisliti rješenja kojima će olakšati život. Kao što sam naveo sve one aplikacije, to su ljudi koji su olakšali i olakšat će život ljudima koji imaju razne teškoće pristupu u životu. Tako da ta sinergija između ta dva dijela će zatvoriti krug kojima će biti bolje i koji će rezultirati sa procvatom tog dijela, tog elitnog dijela, a i pomoće se i ljudima koji su zapostavljeni i koji su s onu stranu pravde. Hvala. Zahvaljujem, Branimire. Evo, došli smo do kraja, sigurno bi imali još pitanja možda iz publike, ali evo, s obzirom da malo u cijelom tijeku kasnimo, mislim da je vrijeme za ručak i da smo ga zaslužili. Vidimo se natrag u 2 sata.